Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Pozdravljam vas na početku današnje emisije Izdvojeno i najavljujem temu o kojoj ćemo govoriti uoči nedjelje dobroga pastira. Želimo naime aktualizirati pitanje kako sačuvati vjernost svećeničkom pozivu. Koliko se promijenio profil mladića koji se danas odazivaju ovom pozivu i kreću putem svećeništva te bivaju zaređeni za svećenike? Kome se svećenik može obratiti kad se nađe u krizi? Kad se pojavi kriza, treba li odustati od poziva? O ovim pitanjima govorit će naš večerašnji gost. On je vicerektor Bogoslovnog sjemeništa u Đakovu, velečasni doktor Davor Senjan. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Hvala vam na pozivu. Prije nego što dođemo do ovih najtežih pitanja o krizi, smislu i ostalome, ipak vas molim, velečasni Davore, uvodno kažimo zašto nam je u crkvi potreban jedan dan kao što je dan molitve za svećenička zvanja vezan uz nedjelju dobroga pastira. Pa taj dan na razini opće crkve postoji već više od 60 godina i zanimljivo je kada govorimo o molitvi za svećenička zvanja, mi znamo da postoje razno razne nakane u crkvi. Mi vjernici različite potrebe stavljamo pred Gospodina, ali to je ona od jednih rijetkih nakana koju je sam Gospodin Isus Krist nam odredio kada je rekao molite gospodara žetve da pošalje radnika u žetvu svoju. I mi svakako želimo tim danom na poseban način odgovoriti Gospodinu na taj poziv, moleći za nova svećenička i redovnička zvanja. Svakako vjerujemo da molitva uistinu može učiniti mnogo, da molitva može potaknuti mnoge mladiće da skupe hrabrost i da se odvaže odgovoriti Gospodinu na poziv koji mu upućuje. Ali vjerujemo da i taj poseban dan molitve za svećenička i redovnička zvanja općenito u društvu, u crkvi stvara jednu klimu koja će puno više i razmišljati evo, o pastirima koji su nam potrebni i o stvaranju uopće atmosfere da bi jedan mladić mogao odgovoriti Bogu na poziv. Jednako je važno moliti ne samo za one koji će se odazvati na poziv, nego i za one koji će ustrajati, jer evo svjedoci smo mnogih kriza, ali prije nego dođemo do toga, još vas samo molim pojasnimo taj smjer molitve. Zapravo mi molitvom ne nagovaramo Gospodina da poziva, nego ohrabrujemo mladiće da se odazivaju. Zapravo se puno više radi o tome, jer Gospodin zasigurno nikada crkvu neće ostaviti bez dovoljnog broja pastira. A uvijek je to bilo potrebno, čini se u naše vrijeme, da je još potrebnije u istinu moliti da bi se mladići odvažili prije svega, a onda da bi ustrajali na putu koji su izabrali, odnosno na jednostavno životnom usmjerenju za koji smatraju da je Božja volja za njihov život. Veličasni Davore, čega bi se mladić trebao možda bojati prije nego što donese konačnu odluku idem za svećenika? Koji su to strahovi? Je li to da se nečega odriče, da će mu nešto nedostajati, da će biti preteško? Pa prije svega kod većine mladića zapravo postoji jedno veliko strahopoštovanje pred samom stvarnošću, pred samom tajnom svećeničkog poziva i kao što imamo posebice u Starom Zavjetu kod većine proroka da je postojao taj strah, kako ću ja, Gospodine, ti poznaješ moje slabosti, poznaješ moje kvalitete koje su više ili manje zastupljene u mome životu, moje osobnosti. To su ti, možemo reći, ljudski strahovi koji uvijek postoje kod osobe jer smatraju da nisu možda dovoljno sposobni i dovoljno dostojni poziva koji im Gospodin upućuje. Uostalom i sam sveti Franjo je bio takav. On nije bio svećenik jer je smatrao da nije dostojan tako uzvišenoga poziva. Tako je, upravo na njegovom primjeru možemo vidjeti do koje mjere može ići to poštovanje i taj strah pred samim dostojanstvom svećeničkog poziva. No narod, prvo što primjećuje, on se mora odreći obitelji, nema vlastiti dom, biskup ga šalje gdje su potrebe i tako dalje. Je li stvarno dominantno odricanje ili dobitak za nešto više? Tu bih nas ja opet vratio na evanđelje gdje imamo da Isus govori da oni koji se ostave bilo čega zbog kraljevstva Božjega da će mnogostruko dobiti za uzvrat. I sam svećenički poziv je iznimno težak, gotovo nemoguć ako bi ga se promatralo samo kroz prizmu odricanja. Svećenički poziv, jasno kao i bračni poziv, ima mnoge svoje žrtve, ali zapravo ima mnogo blagoslova, mnogo lijepih trenutaka i
ono što bih ja iz osobnog svjedočanstva rekao, lijepo je biti svećenik. Uvažavajući sve poteškoće koje postoje, Gospodin blagoslivlja i daje zapravo snage da bi se odgovaralo njemu na njegov poziv. Ali zato za taj poziv imamo sakrament, nevidljivi znak Božje milosti, odnosno vidljivi znak nevidljive milosti, da čovjek tu nije sam i ako ga nekako u naravi nadilazi, da ono nadnaravno Gospodin nekako nadomjesti, da se može ustrajati. Velečasni Davore, koliko se danas promijenio profil mladića koji kreću putem svećeništva? Nekada, prije nekoliko desetljeća, imali smo mladiće iz brojnih obitelji koji su išle najprije u mala sjemeništa, pa onda bogoslovija i tako dalje. Danas je i dob drugačija, a i životne okolnosti kandidata drugačije su. Tako je, pa zapravo mi možemo pratiti kroz cijelu povijest da se taj profil mladića mijenjao, jer mladići koji nama dolaze u bogoslovno sjemenište, koji smatraju da je Gospodin poziva da postanu svećenici, nisu mladići koji padaju s Marsa, nego su mladići koji dolaze iz konkretnih okolnosti. Današnja nekakva karakteristika tih mladića je da su to sve manje oni mladići koji dolaze iz takozvanih tradicionalnih kršćanskih obitelji gdje se redovito prakticira i vjera i pobožnost. To su sve češće mladići koji dolaze iz razno raznih vjerskih skupina zajednica. A kada govorimo o obitelji, tu stvarno trebamo čak i paziti da ne govorimo da duhovno zvanje u današnje doba dolazi samo iz uzorne katoličke obitelji, jer to je u maloj mjeri tako. Mi danas sve više imamo kandidate koji dolaze iz razno raznih oblika disfunkcionalnih obitelji, mladići koji dolaze od rastavljenih roditelja, mladići koji imaju samo jednog roditelja, i to su okolnosti iz kojih oni većinom danas dolaze. I to su i mladići nerijetko koji su Boga otkrili u nekoj kasnijoj dobi, zahvaljujući zajednicama koje spominjete, koji su prošli već određeni put traženja. Smiju li takvi krenuti putem svećeništva? Itekako smiju i dobro je da krenu. Međutim, tu je potrebno imati jednu fazu razlučivanja, jer u onom trenutku kada mladić doživi obraćanje, kada istinski upozna Krista, uvijek u jednoj fazi postoji ta misao da može biti istinski katolik samo na način da postane svećenik. I onda tu treba pomoći mladiću. Zove li ga Bog u istinu na svećeništvo ili ga poziva da bude vjerodostojan, autentičan katolik? Prostite, moramo se kratko još zadržati na ovim okolnostima iz kojih dolaze. Spominjete disfunkcionalne obitelji. Bilo da je u pitanju rastava, bilo da je u pitanju zlostavljanje, različite životne situacije. Koliko oni ostavljaju tragove na kandidate za svećenike i koliko je potrebno možda te rane ozdraviti prije nego li ga se pošalje na župu i ljudima da služi? Itekako da te okolnosti iz kojih oni dolaze ostavljaju traga. Ne bih čak rekao samo da ostavljaju traga, nego u potpunosti formiraju njihovu osobnost. Postoje određene rane koje su možda naglašenije nego je to bilo nekada prije. Međutim, imamo to jedno, moramo priznati, zapravo prilično intenzivno i dugo vrijeme formacije priprave za svećeničko ređenje, koje na određeni način služi tome da bi mladić postigao određenu zrelost koja je potrebna da bi na duhovnom i na psihološkom području izliječio određene rane, prije svega da bi prepoznao svoje slabosti i svoje rane i da bi onda iz tih rana mogao djelovati, jer u puno slučajeva pa ovaj današnji kandidat baš zbog svoje vlastite ranjenosti koju će spoznat u Bogu moće puno lakše pristupiti ljudima i imat će puno više suosjećanja i empatije za rad s njima. Tamo gdje su oni bili slabi, itekako mogu pomoći drugima. Nakon što se dogodila ta promjena koja traži rad na sebi, mi potičemo vjernike na molitvu za zvanje, ali koliko vi svećenici morate moliti za svoje zvanje da ono ostaje i da bude zaista čvrsto i vjerno? To su već davno rekli duhovni oci kada je u pitanju svećenički poziv. Tu nema onog odgovora samo na ređenje, evo me, nego je to odgovor koji treba svakoga dana, svakoga trenutka ponavljati i mi svećenici uistinu trebamo moliti svako ponajprije za sebe, a onda i za svoju subraću svećenike, da ustrajemo i postajemo svakoga dana sve više sveti. Jer znamo da i u današnjim okolnostima uistinu trebamo biti vjerodostojni, autentični,
a prave svećeničke autentičnosti nema bez svetosti. Svetost, jasno, isključuje nekakav perfekcionizam, ali stalnu želju za suobličavanjem Kristu i stalnu želju da budemo sve slični Kristu koji nas je pozvao. Mi trenutno na ekranu vidimo jedan čin iz svećeničkog ređenja. Dakle, u trenutku kad se pjevaju litanije, kandidati se prostiru, oni dolje leže. Događa se potpuna predaja onog ljudskog u Božje ruke. Ali, je li ovaj čin iz svećeničkog ređenja i to što ste postali svećenik jamstvo da ste savršeni? Nikako to nije jamstvo, jer Gospodin niti traži savršene, niti očekuje savršene, nego traži ljude koji su spremni sve svoje, zapravo cijele sebe staviti njemu na raspolaganje, jer zapravo ta nesavršenost čini nas poniznim i čini nas bližima ljudima da bismo mogli uistinu razumjeti njihove poteškoće, njihove probleme. I dok smo mi nesavršeni, uviđamo zapravo koliko smo potrebni Božijeg milosrđa, Božije ljubavi, a onda osjetivši to, imavši iskustvo u istinu Božje blizine u njegovoj ljubavi, baš to milosrđe i tu ljubav možemo donositi drugima. Je li svećenikova grešnost zapreka da Bog djeluje preko sakramenta u životima ljudi? Tu sad teološki nam je sasvim jasno da kada god svećenik dijeli sakramente, da sakramenti djeluju mimo dijela djelitelja, dakle neovisno o svetosti, odnosno o grešnosti samog dotičnog svećenika. Učinak sakramenata je potpuno neokrnjen. Ali ono što je isto bitno, svećenik dijeleći sakramente može sebe ili posvetiti ili može sebe izgubiti. Zato je bitno svakako da svećenik nastoji oko rasta u svetosti i da nastoji svu onu svoju grešnost koliko god je moguće prikazivati Gospodinu i smanjivati i grešne prigode, onda samim time i svoju grešnost. Koliko je svećenička formacija 5, 6, 7 godina dovoljna da jedan mladić proradi sebe i svoje krize i svoje traume i da zaista dobije jasan onaj trenutak spoznaje da to je za mene i to je poziv za cijeli život? Za početak bih tu stavio nekako na dvije strane. Imamo ljude koji se spremaju za brak. Obično mi u crkvi ponudimo tečaj koji traje nekoliko dana, nekoliko vikenda. Imamo svećenički poziv gdje imamo upravo tu jako intenzivnu formaciju koja traje minimalno po zakoniku 4 godine, a redovito je to 6 godina. U 6 godina uistinu puno toga se može napraviti. Glavna pretpostavka je isto otvorenost kandidata, ali ono što se danas posebice po posljednjim dokumentima jako naglašava da svećenička formacija ima 2 bitna i neodjeljiva dijela. Imamo početnu formaciju, to je ta formacija i odgoj koji prethodi svećeničkom ređenju, i imamo trajnu formaciju koja se nastavlja, koja je itekako bitna u životu i djelovanju svećenika. Dakle, vi ste i dalje u formaciji doživotno, jel? Tako, doživotno, do onoga dana. Bez obzira što ste vicerektor, ali i vi trebate formaciju. Možda još i više. Upravo na tome tragu, evo, u veljači ove godine sudjelovali ste u Rimu na Međunarodnom skupu za trajnu izobrazbu svećenika na temu Raspiruj milosni dar Boži koji je u tebi. Što je ondje zaključeno? Bili su predstavnici iz cijeloga svijeta. Evo, hrvatski narod još uvijek može zahvaljivati Bogu što imamo svećenike, ali to nije tako u svim narodima, pogotovo u Europi. Tako je. Mi možda u zadnje vrijeme osjetimo već kako opada taj broj svećenika. Vidimo da određene župe se moraju spajati zbog toga, da određene službe u crkvi trpe zbog smanjenog broja. Međutim, ta konferencija u Rimu, ona je htjela upravo podcrtati ovo što smo malo prije rekli, da svećenička formacija ne završava svećeničkim ređenjem, nego ona se treba nastaviti i dalje, gdje velik naglasak je bio na tome da zapravo svećenici su uistinu isto opterećeni razno raznim obvezama, službama, i gdje moraju imati određene trenutke kada će se povući, kada će raditi intenzivno na sebi, bilo na duhovnom, bilo na psihološkom području. Tu ne smijemo ni isključiti ni ostale dimenzije koje su itekako bitne. Nekakvih velikih, hajmo reći, bitnih zaključaka ta konferencija nije dala, jer ona je imala osim
predavanja nastoja koristiti sinodsku metodu da bi se osluhnulo svakog pojedinca koji je tamo bio prisutan. Ali ono što je htjela podcrtati da svećenici budu svjesni potrebe formacije svoje vlastite i onda da se otvaraju za tu formaciju i da traže zapravo pomoć onda kada je ona potrebna. Prije još nego što dođemo na područje traženja pomoći, u ovih 6 godina, koliko se današnji svećenički kandidati zaista formiraju da znaju sebe osluškivati, tražiti pomoć, raditi na sebi? Jer kad slušamo bogoslove koji studiraju teologiju, ispit ovaj, obaveza ona, radnja ona, puno je utrke za znanjem, a malo iskustva od tajstva. Je, zapravo mi imamo jako lijepe dokumente o svećeničkom odgoju i ti svi dokumenti naglašavaju cjelovitost osobe, da postoje 4 glavne dimenzije, ali evo, osobno isto nalazim tu poteškoću kao vicerektor, gdje ja bih trebao raditi s njima na 3 dimenzije, a njima jedna intelektualna za koju je zadužen fakultet zapravo oduzima najviše vremena. Međutim, dinamika sjemeništa je takva da ipak se pronalazi dostatno i vremena i sredstava da bi bogoslovi bili u istinu cjelokupno formirani kada je u pitanju određeni, konkretni i sutrašnji rad njihov s ljudima. Postoji uvijek u tom smislu nekakva izravna i neizravna formacija. Zapravo izravna bi bila razno razni oblici karitativnih i pastoralnih praktikuma, a neizravna formacija bi bilo sve ostalo, gdje prije svega oni u istinu trebaju izgrađivati svoj odnos s Bogom. Trebaju uistinu biti povezani s Kristom i čak i dokumenti to lijepo kažu. Oni od učeništva trebaju uistinu postati suobličeni Kristu. To znači imati i geste i emocije sve onako kako je imao gospodin Isus Krist i činiti to na isti način. I tu evo, trebamo biti svjesni isto da za nekako kasnije pastoralno djelovanje postoji ta neizravna formacija koja je u puno slučaja možda bitnija nego ona izravna. Jer bitnije je da mi imamo u istinu na svim područjima izgrađenog svećeničkog kandidata, danas sutra svećenika, a onda će on u istinu kao izgrađena osoba, kao izgrađeni katolik moći djelovati na različitim područjima. Međutim, na različitim događajima trajne formacije svećenika, konkretno evo na svećeničkom kolokviju kojega smo imali prilike pratiti u 3. mjesecu, došlo je do izražaja da na temi rada s osobama s invaliditetom za vrijeme studija su vrlo malo čuli, odnosno gotovo ništa, sve je samo neka teorija. I onda dođu u praksu i ne poznaju ljude, možda ih uhvati strah, možda zbog neznanja čine neke pogreške i tako dalje. Koliko tu možemo nešto učiniti da već redovita formacija bude vrlo konkretna za konkretne situacije, ne samo za načela? Mi konkretno u Đakovu, recimo, na tome itekako radimo i posebice unazad 2 godine i baš ovo što spominjete kada je u pitanju rad sa osobama s posebnim potrebama, jako inzistiramo uključiti bogoslovne u izravne kontakte i izravno pastoralno djelovanje s takvim osobama, jer na području biskupije imamo razno razne zajednice koje već rade s njima, zapravo u zajednice u kojima oni djeluju. I tu smo mi povratno dobili jako, jako puno, gdje mi smo pomalo i započeli s tim da bi bogoslovi trebali nešto činiti za te osobe s posebnim potrebama, gdje smo mi zapravo dobili tog da naši bogoslovi, naši kandidati puno više razvijaju empatiju, razvijaju komunikaciju, razvijaju uopće svoj afektivni i emocionalni život upravo s tim osobama, pogotovo kada rade s djecom s posebnim potrebama, jer svi mi znamo koliko su oni spontani i koliko su puni i emocija. Možda je nekad našim kandidatima upravo to potrebno, da dožive tu jednu potpunu spontanost i rekao bih čak potpune izljeve ljubavi prema njima. Na mnogi će vjernici primijetiti da su bogoslovi za vrijeme pripreme za svećenika zapravo dobro osigurani u onom materijalnom smislu. Ne moraju razmišljati o stanarini, o troškovima. Sve je osigurano. Njihovo je samo učiti i pripremati se.
Koliko im to oduzima možda određenu ljepotu života, nositi se sa izazovima i onda kasnije kad ostanu sami, izvor je možda određenog nesnalaženja pa i mogućih kriza, velečasni Davore. Da, to je sad ona realnost za koju uvijek možemo reći da ima dvije strane medalje. S jedne strane, sve je osigurano da bi onda svo vrijeme, sve snage uistinu mogle biti usmjerene na izravnu formaciju, na izravni rad na sebi. Poteškoće da ponekad bivamo time izolirani od određene stvarnosti, od određene realnosti. Međutim, čini se da i u odgoju se mijenjaju stvari, a i sami kandidati postaju sve svjesni onoga što oni imaju, što njihovi kolege, možda koji studiraju, sami studenti, laici, teologije, nemaju sve to omogućeno. I sve više u njima se rađa zahvalnost. Postaju sve zahvalniji zbog onoga što imaju i samim time se čak puno više stavljaju na raspolaganje kroz razno razne oblike i volontiranja i pomoći drugim osobama. Svaki od bogoslova ima nešto gdje bi se mogao uključiti. Mogu i oni koji se bave sportom ući u taj svijet. Evo imamo nogometnu reprezentaciju svećenika. Možemo imati i neke druge aktivnosti, ali ono što je velika zadaća koja se stavlja pred svećenike, evo ako pratimo crkvene dokumente, moraju biti osobe koje znaju dobro razlučivati. Konkretno, primjerice, praćenje situacija rastavljenih i ponovno civilno vjenčanih. Tko će smjeti u kojim izuzetnim situacijama pristupiti sakramentu ili ne, velika je odgovornost na budućim svećenicima. Kako im se tu pomaže da uđu u te situacije? To se iz knjiga, naime, ne može naučiti. Da, iz knjiga je to gotovo nemoguće. Mogu se dobiti određena teoretska znanja, ali ono što je tu bitno, tu je opet onaj vid koji smo spominjali, izravne i neizravne pastoralne formacije, ali prije svega bitno je da oni sami u svome životu prođu dobar put razlučivanja, da oni budu ti koji znaju razlikovati duhove, koji u svome životu znaju razlikovati što dolazi od Gospodina, što dolazi od crnoga, što dolazi od njih samih. Ali također ne smijemo se zaustavljati samo na toj razini. Bitno je da i to nastojimo u današnje vrijeme da bogoslovi, budući svećenici, što više budu osposobljeni i razno raznim poznavanjem općenito ljudske osobe u svojoj njezinoj složenosti. Mi znamo isto da dugo vremena u crkvi, posebice u svećeničkim krugovima, psihologija se smatrala kao nešto što će nam sve razoriti. A danas već i sami kandidati, a onda sve više i mi koji izravno kao odgojitelji radimo s njima, prepoznajemo tu potrebu da i oni imaju uistinu dobro poznavanje psihologije, psihoterapije, kako bi na različite načine mogli pristupiti ljudima. I onda, poznavajući ljudsku nutrinu, poznavajući ljudsku osobu, djelovati u smjeru koji je potreban. Koliko je u formaciji svećeničkih kandidata prisutan takav pristup, recimo to tako personalizirani? Evo, koliko nam je poznato, vi ste jedan od svećenika koji radi na novim smjernicama Hrvatske biskupske konferencije baš u tom vidu da bogoslovi ne budu dio mase, nego zaista svaki svećenik da ima taj personalizirani pristup u formaciji, da ga se prati, da mu se pomogne gdje je pomoć potrebna. Mi smo došli do one situacije gdje mi u našim sjemeništima ipak možemo zahvaljivati Bogu na ovom smanjenom broju bogoslova koji trenutno imamo, jer upravo i taj smanjeni broj nam omogućuje taj jedan osobni, personalizirani, individualni pristup svakom kandidatu koji je iznimno, iznimno potreban. Jer, kao što smo spominjali, on je danas dolazi uistinu iz različitih obiteljskih i društvenih okolnosti i svakome je bitno prići upravo na taj osobni pristup gdje moramo se osloboditi nečega da ako, ne znam, oni zajedno ulaze ove 2024. godine, oni svi za 6 godina u istom trenutku moraju biti ređeni. Moramo poštivati jedinstvenost osobe i na kraju moramo poštivati to da je svaka osoba, samim time i svaki bogoslov u istinu misteri koji trebamo otkrivati za vrijeme formacije i onda u skladu s tim djelovati. Jesmo li kao crkva, evo konkretno u Hrvatskoj, opterećeni time koliki broj imamo kandidata i koliko ćemo ih dovesti do ređenja? Samo da bude broj, što već. Tu i tamo mi ćemo reći nismo, ali zapravo smo jako mi time opterećeni. Još uvijek mi patimo
za brojkama i jasno, svi bi mi voljeli da je više kandidata, ali tu trebamo biti prilično oprezni, jer mi samim time, ako budemo spuštali isto ljestvicu, ako mi budemo redili kandidate koji uistinu nisu prikladni da budu zaređeni, mi zasigurno nećemo imati danas-sutra veći broj svećenika, nego možda je ovo trenutak na razini opće crkve, možda je ovo trenutak za crkvu Hrvata da osjeti na neki način smanjen broj svećenika, ali da imamo uistinu što više svećenika koji će sve to živjeti, svoje svećeništvo, jer vjerujem onda je to ono što će i oduševiti mnoge mladiće, jer osim molitve za zvanja, jako je bitno naše svećeničko svjedočanstvo koje dajemo mladićima i gotovo svatko od nas kada svjedoči o svome svećeničkom pozivu, uvijek je Bog djelovao preko nekog svećenika kojega smo mi iz bližega ili daljega promatrali i preko kojega smo se oduševili za svećeništvo. Časni Davore, dopustite mi sad ova teža pitanja. Koliko vijesti o skandalima svećenikama i samo da je jedna takva vijest utječu na bogoslove, bilo da ih obeshrabruju ili pak pozivaju takve vijesti crkvu na iskrenost, pa idemo vidjeti što je bilo propušteno u formaciji takvog, da nismo vidjeli kakve sklonosti ima, da nismo vidjeli možda koja deformacija se osobnosti dogodila negdje ranije u njegovoj dobi. Kao što utječe na sve katolike, na cjelokupno društvo, možda još više utječu svi ti skandali na bogoslove koji možda iz bližega nekad i doživljavaju sve to i puno dublje proživljavaju te stvari koje se događaju. Možda da bih oslikao na koji način proživljavaju, iznio bih jedan primjer. Baš prošle godine otprilike u ovo doba jedan kandidat se javio koji je htio započeti svoju svećeničku formaciju i rekao je da se jako lomio jer je doživljavao čak u obitelji koja je tradicionalno katolička. Jer u medijima su bili tada servirani određeni skandali koji su utjecali. On je u svojoj obitelji doživljavao to kad god dođe iz škole da kažu a evo svećenici samo skandale prave, ponašaju se na ovaj ili onaj neprikladan način. Kaže, to sam slušao kod kuće. Kad bi došao u školu, to bi slušao od svojih vršnjaka. Kaže, jednostavno ja u tom trenutku nisam imao hrabrosti nikome reći da ja želim postati dio toga nečega, te skupine koja je tako skandalozna. Ali da mi svakako trebamo raditi na otklanjanju skandala u našem životu, svatko od nas, koliko god htio živjeti svijet, uvijek postoji ta mogućnost i uvijek je dobro imati na umu ono tko misli da stoji, neka pazi da ne padne. Ali formacija je uistinu to potrebno, idealno vrijeme da bismo otklonili buduće skandale. A prije svega to možemo ako u formaciji počnemo još više izbjegavati formalizam. Gdje nećemo biti samo usmjereni na ono izvanjsko, samo na ono što bogoslov čini, je li redovito položio ispite, je li redovito došao na molitvu, nego uistinu njega upoznavati u njegovoj složenosti, u njegovoj nutrini, ali ne samo da mi njega upoznajemo, nego njemu omogući da on upozna sam sebe, da upozna i svoje slabosti, da upozna svoje neke granice, kako bi kasnije uistinu mogao sve to živjeti i izbjeći potencijalne skandale. Časni Davore, u formaciji za svećenika bogoslovi su uglavnom zajedno. Već smo došli do onoga egzistencijalno sve je sigurno, ne moraju se time baviti. Međutim, onda kada dođe na župu, najčešće su danas sami, pogotovo u nekoj manjoj sredini, dođu prve krize. Može li se to prepoznati? Sada nema poglavara koji je s njim svaki dan. S kim svećenik može razgovarati i reći upao sam u krizu, zvanja, teško mi je, pojavila se neka ovisnost kao bijeg od nekih problema. Evo, to su sve realne situacije od kojih vi niste zaštićeni. Tako je. Prije svega, dobro je da se kriza dogodi. Mi bismo bili sretni da se takve nekakve krize dogode za vrijeme formacije, jer tada i mi smo njima bliži i tada možemo svi zajedno puno lakše reagirati. Kada se to događa nakon ređenja, u puno slučajeva imamo primjere gdje su krize poslužile da bi svećenik još više sebe upoznao, još više sebe približio Bogu. Imamo i one slučajeve gdje se svećenik
u potpunosti izgubio. I ono što je na našim prostorima pa malo još uvijek nedostatak, da nešto sustavno još uvijek nismo ponudili svećenicima. Sustavno jako malo toga, čini mi se, po svim biskupijama u Republici Hrvatskoj, nudimo određene sustavne stvari, određene strukture kojima bi se svećenik mogao obratiti u trenucima krize. U velikoj mjeri to se svodi obično na kolege svećenik, na subraću svećenike, na duhovnika ili na samog poglavara koji prati. A ono što mi evo sada nastojimo u formaciji razvijati kod bogoslova, da oni već sada, a posebice evo i danas, sutra, poslije ređenja, da znaju potražiti pomoć čim prepoznaju da određeni problem postoji. I rekao bi da pomalo razvijamo i odgajamo takve generacije koje će djelovati na taj način. Najtužnije, najbolnije vidjeti kada svećenik zbog kriza u kojima se nalazi možda mjesecima ili godinama i zbog čekanja na termin kod svoga biskupa dođe do krajnosti, više ne vidi izlaz i sam si oduzme život. To je definitivno jedan poraz i poticaj na propitivanje gdje smo bili, vjernici, suradnici, biskupi, kolege svećenici. Tu bih ja čak možda maknuo nekako i krivnju s biskupa, jer svi mi znamo, ja to već evo i kao vicerektor, kao odgojitelj osjetim, nekad ja zadnji saznam neke stvari od bogoslova, tako i biskup zadnji sazna neke stvari od svećenika ili o svećeniku. I tu je jako, jako bitno jačati naše svećeničko bratstvo, našu svećeničku povezanost. I tu znam da je bogoslovima čak prošle godine kad sam započeo svoju službu zvučalo skandalozno, jer tada sam počeo, i to im jako često ponavljam, da mi ne trebamo savršene individualce. Mi bolje trebamo i pomalo grešne i pomalo slabe, ali one koji će uistinu biti braća, koji će biti povezani i koji će znati nositi jedan drugog. Prošli smo ovako jednim brzim korakom kroz ključne teme, ali vratimo se pitanju s početka emisije. Kako sačuvati vjerno svećeničkom pozivu? Evo, to je na neki način i vaša specijalizacija u ovom teološkom smislu. Pripremani ste da budete odgojitelj, a ključno vam je držati tu vjernost. Mislim, ono što kažete za svećeništvo vrijedi i za brak, jer danas mnogi, kada dođu do prve krize, odustaju, nema smisla, idemo dalje, nećemo ništa popravljati i na ničemu ustrajati. E da, to je sad mi isto. Nitko nismo došli s ne znam koje planete, nego odrastamo u ovom društvu koje zapravo uopće ne preferira vjernost, nego idemo dok ide, bilo u braku, bilo u svećeništvu, ali nije zapravo nova stvar. Tamo 60. godina na opće crkvenoj razini postojala je prilično snažna ideja da se čak i redovnički zavjeti, pa i svećeništvo, uvedu na određeni rok, gdje bih ja bio svećenik 5 godina, nakon toga odlučujem hoću li nastaviti ili neću nastaviti. Vjernost je svakako jedna izazovna stvarnost koju je istovremeno lijepa, ali istovremeno prilično teška za ostvarivanje. I tu povrh svega trebamo svoj pogled usmjeriti prema Bogu, prema savezu koji on sklopio s nama. On je uvijek vjeran nama. On ostaje vjeran do kraja što god mi učinili, kako god se mi ponašali, a onda napajani na toj vjernosti i mi trebamo izgrađivati svoje ljudske vjernosti, jer naša vjernost Bogu zapravo očituje se kroz vjernost sakramentu koji smo primili, bilo ženitbi, bilo svećeničkom ređenju, i to podrazumijeva u istinu jedan trud, jedno nadilaženje samoga sebe. I uvijek to znači nadići samoga sebe u ljubavi prema Bogu. A sad, kako to ostvariti? Tu sad postoji uistinu jedna širina, ali tu bih istaknuo možda uistinu jedna stvar koja je itekako bitna u odgoju budućih svećenika. To je već spomenuto izbjegavanje formalizma, gdje mi trebamo izbjegavati i formalizam, gdje će nam samo izvansko biti bitno. Trebamo u velikoj mjeri izbjegavati rigidnost, a onda idealizam. Jer dugo vremena smo mi htjeli bogoslove tretirati kao svete sličice koje su potpuno bezgrešne i zahtijevali od njih zapravo da se tako prikazuju. A
Svi mi znamo da različite dinamike postoje u svakoj ljudskoj osobi, pa tako i u bogoslovu, a zato je bolje bogoslovu omogućiti da uistinu upozna samoga sebe, da pred gospodinom upozna svoje slabosti, a onda prepoznavši te slabosti čovjek može doći do unutarnje slobode, e onda u toj unutarnjoj slobodi uistinu izabrat pozivske vrijednosti, a to nije ništa drugo nego nasljedovanje Krista, suobličavanje Kristu i tri evanđelska savjeta. Imamo prilike čuti mnoge svećenike koji kažu: nisam studirao građevinu, bavim se time. Nisam išao na tečaj za pisanje projekata, bavim se time. Pastorali, ljudi su rastršeni, ima mnogo starijih, treba organizirati Caritas, treba raditi katehezu, naći suradnike. Dakle, kad čovjek pogleda popis jednog župnika koji je na župi sam, što sve mora napraviti, pita se gdje tu ima prostora za razmišljanje o vjernosti, o duhovnosti, za ulaženje u Boga, a zapravo prvi osnovni posao svećenika je voditi računa o spasenju duša. Tako je, i zato o tome veliku pažnju trebamo posvetiti početnoj formaciji, da nju shvatimo kao Isus prije svog javnog djelovanja povukao se u pustinju. Imao je trenutke potpuno intenzivne priprave za svoje djelovanje. Zato je bitno da za vrijeme početne formacije, jer bogoslovi stalno imaju želju, žele već početi djelovati, ali na neki način moramo ih pomalo zaustaviti da uistinu se izgraje, da se uistinu, ako hoćemo i tim riječima, kao to pomalo ne volim govoriti, ali da napune baterije da bi kasnije mogli snažnije djelovati, da bi znali zapravo na koje izvore se trebaju vraćati, a to je uistinu poteškoća svećeničkog, pogotovo župničkog života, što nekad kada se pogleda jedan običan dan župnika, on mora puno više baviti se ne svećeničkim, nego svećeničkim stvarima. Ali evo, vjerujemo da će doći do promjene. U iščekivanju dokumenta koji će vrijediti za HBK, govorit ću upravo o tom osobnom pristupu i ovim novim izazovima s kojima se susrećete u odgoju. Zahvaljujem za ovaj današnji susret, velečasni Davore, i upućujem evo i naše gledatelje na ove tiskane materijale koje ste donijeli. Među ostalim, jedan priručnik kako se svakog mjeseca kod vas u Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji moli, pogotovo bogoslovi sami kako sudjeluju u toj molitvi, ali i časopis Poziv koji govori o kandidatima, jel? Tako je. Prve subote zapravo koriste se prvenstveno našoj nadbiskupi, ali mi sjemenište njih tiska i šalje svim župama u cijeloj Republici Hrvatskoj, gdje evo, svake prve subote se intenzivno moli za svećenička i redovnička zvanja. Od prošle godine smo uveli da su i redovita klanjanja za prvi četvrtak u mjesecu posvećena upravo molitvi za duhovna zvanja, a Poziv je već list Đakovačkih bogoslova koji dugi niz godina izlazi s razno raznim temama, predstavljanjima bogoslova, svećenika i raznih tema koje su prije svega zanimljive bogoslovima. Hvala vam lijepa za ovaj današnji susret još jednom. Neka vas Bog sačuva u vjernosti Pozivu, kao i one kojima ste poslani kao vicerektor. Hvala vam. Molite za sve nas. Hoćemo vrlo rado i evo, čestitam Nedjelju dobrog pastira. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste pratili večerašnje Izdvojeno. Vjerujem da ste mogli naslutiti barem koliko je važno da svojom molitvom čuvamo leđa našim svećenicima, da ustraju u vjernosti svećeničkom pozivu, ali i da budemo ohrabrenje onima koji se tom pozivu žele odazvati. Na kraju emisije ostaje još pregled dana. Doviđenja. Festival dječjih župnih zborova Zlatna harfa održan je u Sinju. Na ovom festivalu koji nije natjecateljskog karaktera nastupilo je 10 dječjih zborova, a održan je u prigodi 800. obljetnica Božića u Greču i stigmi Svetog Franje. Naša djeca točno svake godine nastupaju i oni to točno znaju, vidjeli ste sami, imate iskustvo kako da ide skladno. Oni se spjevaju na pamet. Svetu misu na pamet, nove su skladbe, za njih pisanje, za njih skladane, on to radosno uče i da kako ovoga, i onda jasno i rade nove skladbe što ćemo sad čuti u koncertu. Tako da je to jedan zaista impozantna jedan osjećaj, vidite tu djecu kako zdušno rade, veselo to rade i naravno jedni drugima, kao što čujete, i plješću i raduje se njihovu nastupu. Nema među njima, znate, nikakvog sad nekakvog natjecanja ili ovog, nego svi su zapravo tu, znaju zašto. I to je zaista jedna
lijepa stvar. Prije početka koncertnog dijela zborovi su sudjelovali i zajedno pjevali na svetoj misi koju je u crkvi svetog Nikole Tavelića u Brnazama predstavio fra Marinko Vukman, upravitelj svetišta Čudotvorne Gospe Sinjske. Rekao bih da ovaj susret uistinu radostan i Bogu smo na poseban način zahvalni da se ovoliki lijepi broj djece uključio, da oni svojom pjesmom već od malih nogu slave ovaj gospodina i da oni polako ulaze u onu brazdu koju žele ih i njihove roditelje, jednako tako i mi pastoralni ovaj djelatnici. I kad je bilo pitanje hoćemo li prihvatiti dolazak djece ovdje u Brnaze, to smo stvarno s radošću prihvatili. Mnogi od zborova već godinama dolaze na Zlatnu harfu. Prilika je to da se djeca međusobno upoznaju, ali od malena uče o važnosti liturgijskog pjevanja. Bitan je ovaj festival da ne mislite da radite sami nešto i da niko drugi to ne radi. To obično tako bude kod nas. A onda zapravo kad dođete na festival Zlatne harfe, na susjed dječjih župnih zborova, vidite zapravo da dosta se ljudi trudi njegovati dalje liturgijsku crkvenu glazbu. Ovo je tako jedan lijepi susjed koji se stvarno trudi i uspjeva, evo Bogu hvala, zadržavati i njegovati tu liturgijsku crkvenu glazbu, koja je zapravo jedina prava koja nas zapravo može dovesti do Boga. Eto, mislim zapravo da ljudi misle da će sa tom drugom glazbom, šansonama, kojih ja zapravo nemam ništa protiv, jer ima jedan velik broj šansona koji ja izvodim, ali koji je dozvoljen od strane crkve. Znači, trebalo bi vidjeti što se može, što se ne može i na koji način izvoditi u crkvi. Prošle godine smo prvi put sudjelovali i to je djeci bilo dosta onako uzbuđujuće i sve. Tako da ove godine već smo nekako imali nekakve korake u kojima znamo gdje trebamo i kako trebamo se pripremati. Ima određeni program, znači nekih 12 pjesama koja djeca trebaju pripremiti uz izbornu pjesmu. I već smo se iza Božića, kako je prošao božićno vrijeme i koncert, i počeli polako pripremati za ovu smotru dječjih zborova. Na koncertnom dijelu ovog festivala svaki je zbor izveo dvije pjesme. Jedna je liturgijska iz pjesmarica, a druga je po vlastitom izboru. U taj okvir ulaze svakako nove skladbe, što je vrlo bitno za dječje zborove, tako da danas imamo čitavi, znate, niz, čak smo dvije zbirke izdali tih skladbi od tada do danas, koje svakle imaju sa sadržaj dječje zborne i jasno liturgijske naravi skladbe. Na Zlatnu harfu prijavilo se preko 20 dječjih zborova. Oni koji nisu nastupili u Sinju imat će priliku nastupiti u Kninu za otprilike mjesec dana.